Да. Видимо, он кучу там напуска. Треба је ич на автобусу 12:05, задњи автобус за Брезовицу. Буди с нама, кај? Кај сам бит, кај? Па с нама, кипо. Ма кај не шпит, кај? Кај на цугни болке, кај? Тамо су доста попили, колко сам схватила. Što je najgore, izgleda su miješali alkohol, pivu sa vodkom. Gdje je ta kuća? Narađe mi nesu sve mi više da doma. Ne da mi se više živjeti. Ma da, ja nemam ništa. Ima nekakav taj svoj drugi svijet, očito po svemu ovome što sam u ovih 2,5 mjeseca saznala. Iskreno ne znam kako ću nastaviti živjeti ako ga ne nađem. Imate djecu i nadate se da će jednog dana oni ostati iza vas. A ako iza mene ostanu samo fotografije iza njega? Užas. Sotonističke molitve na kompjuteru. Signal mobitela posljednji put lociran na napuštenoj kapelici na Gornjem gradu i svjedočanstvo bivše djevojke o obredima inicijacije u sektu. To su samo detalji koje smo mi otkrili tragajući za Natanom, ali vratimo priču na početak, na večer kada je nestao. Posljednjim autobusom iz Zagreba trebao je stići kući u Brezovicu, no do autobusa nije stigao, a više od 2 mjeseca poslije o 18-godišnjem maturantu grafičke škole Natanu Mirkoviću nema nikakvih informacija. Prijatelj koji ga je posljednji vidio pomoći će nam u rekonstrukciji nestanka. Evo ovdje smo krenuli kroz ovu šumicu do Zazancije da vidimo šta ima. Hodali smo gore ravno, pa bilo je 9 navečer, tako nešto. Ovaj tu kip, Natan je bio ovoga, primio se za njega i bio se slikao s njime. Pa, htio se slikat, vidio ovoga kao fora, kip, spomeni. Gdje mi slike s ovim, ne? Kje, s ovim da te slike? Ej, kje. Da, ajde, evo ti mogu. Iako je pao pljusak, šestorica tineđera nisu se dala smesti. Nastavili su svoj obilazak. Tu smo došli i sakrili se od kiše. I slušali smo pjesme, zabavljali se i... Bio je malo tužan, malo nesretan. Kad smo došli tu gore, isto putem je bio nesretan, tužan i ono, lagano smo počeli piti to što smo imali, slušali smo pjesme i kako atmosfera bila sve veseli, ajmo reći, i on je isto lagano bio veseli. Ništa nije upućivalo na nešto da bi otišao. Moje fotografije sad... Podsjećaju me na ono što sam imala i ono što sam izgubila. I užasno ako mi samo to ostane u životu, fotografije. To užasno. Što bi ga navelo na bijeg od kuće majci Jarmili nije jasno. U školi je bio vrlo dobar učenik koji s ocjenama kao i ponašanjem nikada nije imao problema. U zadnja 2,5 mjeseca što sam saznala o Natanu i o njegovom životu, da je, moj sin je imao na neki način dvostruki život. A bio je to život koji nije niti približno sličio onome kojega je Natan živio. Mobitel, jedina stvar koju je uzeo, povremeno se palio i gasio. Većinom u večernjim satima i to na širem području Gornjeg grada gdje je proveo i svoj posljednji izlazak s prijateljima. Krenuli smo gore prema ljetnom kinu. Kad smo vidjeli taj park, tu smo se odlučili... sakriti jer je počela jako padati kiša. Tu smo išli ravno i onda smo tu u blizini u parku sjeli i onda smo tako pričali. Raspoloženje mu je, kako tvrde, njegovi prijatelji bilo promjenjive naravi, od smijeha do trenutka kada je pričao sam sa sobom. Kaj je bilo? Kaj? Problemi neki? Ajde, pij tu s nama, aj. Dosadan si. Kaj ti spike briješ, kaj? Lokaciju ubrzo mijenjaju. Natan predlaže da posjete napuštenu kuću u ulici Ivana Gorana Kovačića, u kojoj je prije nekoliko godina ubijen čovjek. Ako budu pažljivi, možda će moći i snimiti duha. Ali napuštena je kuća bitna jer se kraj nje nalazi stara kapelica. Od njegovih prijatelja sam saznala da
su oni tu večer bili u napuštenoj kući jednoj gore na Gornjem gradu. Tamo su dosta popili, koliko sam shvatila. Vidite ovaj prozor. Dobro, vi ste onda ovdje ušli? Vidjeli smo prazne prostorije. Prva prostorija, ušli smo u ovu, pogledali šta ima, ničeg nije bilo. Ima li koga ovdje? Upravo gledate snimke koje su snimili Natanovi prijatelji na dan njegova nestanka. Ulaskom u kuću Natanovo raspoloženje se promijenilo. Povukao se je i sjeo u kut. Naravno, bila je noć, bio je mrak, Natan je bio stajao tu po terasi, gledao je kroz prozor nešto. Tu je Natan bio u kutu, stajao sam. I prijatelj je čuo kako je govorio, kao ostavite me samoga, idite vi. Njegovi prijatelji, cura i taj nekakav sotonizam sekte. Onda je počela ta nekakva faza nošenja crne garderobe. Dogovor je za njega bio nešto što nikada ne bi prekršio. To nam o Natanu govore svi koji ga poznaju. Natan je izašao na ovu stanicu, tu je znači išao prema toj stanici, čuo da je prema stanici, ja sam vidio da ide prema stanici. Ono je bio pijan, aj tetura je prema Savskom mostu. I okrenem pogled prema vozaču, vratim pogled prema Natanu da vidim jel stvarno ovoga ide prema Savskom mostu, ali njega nažalost više nije bilo. Odgovore gdje joj je nestao sin jedinac, ova samohrana majka do danas od nikog nije dobila. Na policijskom slučaju do sada su se izmijenila već 3 inspektora. I dolaskom novog sve kreće iz početka. Budim se par puta u toku noći jer sanjam da je ušao kroz vrata. Pa onda idem provjeriti je li u krevetu. Onda opet shvatim da sve ovo nije samo ružan san, nego je sve u biti istina. Sve bilo izglednije kako njezin sin zapravo vodi dvostruki život. Zajedno smo pogledali Natanov laptop na kojem smo pronašli sotonističke spiritualne molitve. Budući da smo trebali pomoć u odgonetavanju tih snimki, odnijeli smo ih doktoru Buđovancu. Taj materijal koji je pronađen na njegovom računalu možemo okarakterizirati kao vrlo ozbiljan trag. Znači, tu su neke indicije koje pokazuju da je vrlo moguće da je on zaista imao veze sa satanizmom i satanističkom sektom. Kako bismo razjasnili okolnosti nestanka, priključio nam se i umirovljeni rukovoditelj odseka za potrage policijske uprave Zagrebačke Željko Pul. Da li imate saznanje da je sa sobom u trenutku odlaska od kuće ponio kakvu odjeću ili nešto drugo od prtljage? Ne. Ni ruksak nije ponio, ni ikakvu garderobu. Evo ovaj donji dio ormara je njegov. I ovo tu gore, evo vidite kako je to sve uredno, sve uvijek posloženo. Mobitel? Mobitel je imao, ali je bio već taj dan poluprazan. Kako bi prikupio što više informacija o motivima nestanka, na razgovor smo pozvali Natanove prijatelje i razrednicu. Dakle, ništa što bi bilo ili možda uključilo neka moja zapažanja u kontekstu negativnih zapažanja. To smo se baš prvi put skupa izlazili van, to kad je on nestao. To smo prvi put izašli. Taj dan. Da. Kakav je dogovor bio? Gdje ćete ići? Da ćemo ići u... Prijatelji definitivno nisu rekli punu istinu. Isto tako oni se razilaze u iskazima. Očito iz razloga što bi na taj način da govore punu istinu, možda, tako oni i zamišljaju, doveli sebe u nekakvu neugodnu situaciju. Tražim Natana po napuštenim lokacijama, znači gdje bi se satanisti mogli okupljati. A gdje idemo sad? Sada idemo do napuštene sveučilišne bolnice. Dan po dan i tako već više od 2 mjeseca majka obilazi napuštena mjesta po gradu. Nada se da će na jednom od njih pronaći i svog sina. Želja da nađem njega je veća od straha. Kako gledate na to da možda ovdje spava vaš sin? Da spava ovdje? Užasno. Užasno. Prljavo, puno štakora, hladno, mokro. Užasno.
Do prijatelja koji prema tvrdnjama roditelja je Natana uveo u svijet sotonizma nismo uspjeli doći. Jedna od također bitnih dijelova slagalice njegova nestanka je i bivša djevojka. Otkrila nam je šokantne detalje. Međutim, pred kameru nije htjela. Govori nam kako je Natan zapravo sudjelovao u obredima inicijacije u sektu. O kojoj je riječ, ne spominje. Natan se odrekao Boga tako što si je prerezao Adamovu jabučicu. Teško mi je gledati slike, da. Pogotovo ovu sliku. Užas. Užas biti prazan krevet njegov. Biti njegov prazan krevet i njegove stvari, njegove knjige školske što leže na polici, njegov jak, užas. Iz policije pred kamere nisu željeli. Poslali su nam priopćenje u kojem tvrde kako na slučaju intenzivno rade. Ono što u cijeloj ovoj strašnoj priči dodatno ledi krv u žilama jest vijest koja je jučer potresla Beograd. Uzorna 18-godišnja studentica pronađena je mrtva s crnim koncem u ruci, koji upućuje na pripadnost jednoj od najozloglašenijih sekti na Balkanu. I zato ako imate bilo kakvih informacija o Natanu Mirkoviću, prijavite ih na 192 ili u najbližu policijsku postaju.